Vlada Hercegovačko-neretvanske županije na početku nije imala ni strategiju ni prostorni plan, a sada ima stabilan proračun, kazao je premijer Nevenko Herceg. Osobito je ponosan što su plaće podigli u svim područjima, osobito u zdravstvu. Od 30 do 40% plaće su porasle, kazao je. Plaće danas našega liječnika u Domu zdravlja u Mostaru je ravna plaći liječnika u Domu zdravlja u Zagrebu. To mi svjedoče osobe koje rade na obe pozicije. I u prosvjeti, državnoj službi, i u policiji, u pravosuđu, u svim područjima. Još puno toga bi se moglo uraditi da je pravedniji zakon o raspodjeli javnih prihoda, kazao je premijer. Mi smo zakonuti za jedan cijeli godišnji proračun. To je nekih 26 do 30 milijuna na godišnjoj razini. E sad zamislite da imamo još, da županija ima još 26 do 30 milijuna godišnje prihoda koji nam pripada. Koliko bi mogli još podići standard materijalni naših i proračunski, izvan proračunskih korisnika i građana u cjelini i koliko bi mogli još razvojnih projekata realizirati. Herceg je komentirao i aktualnu situaciju s općom bolnicom i domom zdravlja Konjic, kojima je porezna uprava blokirala račun zbog neplaćanja doprinosa. Mi ćemo pomoći bolnicu, pomoći dom zdravlja u Konjicu s financijske strane, mislim da ćemo premostiti kratkoročno ovu situaciju, međutim dugoročno mi imamo broj stanovnika u Konjicu jednak kao broj stanovnika u Čapljini i pacijenata, čak i možda i manje. Imamo bolnicu i dom zdravlja. Pitanje, ja ne želim politizirati oko toga, ali pitanje je li nam treba ovoliko ustanova zdravstvenih i bolničkih. Međutim, ovo nije dugoročno rješenje za zdravstveni sustav koji je kao ovakav neodrživ, ističe Herceg. Mi imamo 4400 uposlenih u zdravstvu. Svako peti djelatnik zdravstveni u federaciji radi u našoj županiji, a imamo 10% stanovnika federacije. Sama ta činjenica, ta komparacija govori da nešto nije u redu. Treba ga racionalizirati. Pitanje je li treba nam imati 3 bolnice i 12 domova zdravlja. Znači, nužna je reorganizacija i racionalizacija. Kako bi poboljšali položaj mladih, ova vlada daje svim studentima stipendiju. Ove godine po prvi put vlada je izdvojila novac za mlade znanstvenike u stjecanju zvanja i znanja, ali to nije sve. Kad se završi studij, koliko to mi možemo, svake godine raspišemo natječaj za prvo radno iskustvo. Sad smo raspisali za 100, prijavilo se 650. To dovoljno govori da treba puno više i mi ćemo učiniti puno više od 100. Ali vidite da sam ja nedavno uputio javni poziv našim općinama i gradovima da isto to urade. I ja imam primjer iz Čapljine, jedan svijetli primjer. Ove godine mislim da su 83 pripravnika primili. Kad bi to sve naše općine i gradove to uradili, mi nijednoga mladog čovjeka ne bi ostavili bez prvog radnog iskustva. Herceg je istaknuo kako će ovih dana vlada HNŽ-a s gradom Mostarom potpisati ugovor težak 8 milijuna maraka koji bi trebao pokrenuti zračnu luku Mostar.